Pevex, pokrovitelj emisije Pun pogodak. Dobro večer, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Pun pogodak, sportsku emisiju televizije Slavonije i Baranje. Večeras vam nudimo zanimljive sportske teme, odmah ćemo najaviti o čemu ćemo najviše pričati u emisiji. Boks je prva i glavna tema i to doista sa pravim povodom jer imamo novog prvaka Hrvatske u teškoj kategoriji od još prije, možemo reći, 2 tjedna. Međutim, to će biti ova prva duža tema, ali pričat ćemo sigurno i o nogometu, o prvoj HNL-u, odigranoj 32. kolo, o futsalu, igrači Osijeka se bore za povratak u prvu ligu. Biće tema konjičkog sporta, jer jedan zanimljiv događaj bio 3 dana u Osijeku na hipodromu Pampas. Ponudit ćemo još priče o košarci i o muškom rukometu. Za sam početak, meni je drago u studiju po prvi put ugostiti novog prvaka Hrvatske u teškoj kategoriji, Marka Pratljačića, inače starijeg brata od Luke kojeg smo već imali u našim emisijama, koji je sjajne rezultate ostvario. Marko, čestitke prije svega evo na ovoj zlatnoj medalji koja je zapravo nakon 14 godina Ante Čepe prva seniorska titula prvaka Hrvatske koja je došla u boksački klub Osijek. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, hvala tebi na pozivu. Hvala svim gledateljima STV televizije. Eto, tako je ispalo. Da, spremali smo se lagano, jedno 4 mjeseca i uspjeli smo u cilju, jel, nakon 14 godina. Nisam ni znao, iskreno, ja uopće nisam ni znao da je to nakon 14 godina. To mi je Luka rekao tek poslije meča. I jel, u statusima Face, Instagram, jel, gdje je napisao. Tamo sam tek vidio 14 godina, malo i meni bio šok kad sam vidio. Naravno, velika stvar, sigurno, jel, upravo ne događa se često. I sad, evo, dok ne krenemo malo na te tvoje borbe, kako si došao do tog zlata i do tog finala. Imao si jednu dužu stanku, evo sad da kažeš i gledateljima, čak si i prestao trenirati boksi. Kako si se odlučio na taj povratak i tako brzo došao do ove titule? Pa prvenstveno, zahvaljujući Mateju, sam se baš vratio. Mm-hmm. Poslije jednog sparinga s Lukom, Luki sam iz Vonetu išao pomagati za, mislim da je Stranđa bila u Bugarskoj, jer je jedan jaki međunarodni turnir. I gdje je mene Matej pitao, Marko, šta misliš? Aj razmisli, da ću ti vremena, ali bi se htio vratiti u ring. Ja s Lukom malo popričao, Luka meni kaže, ako ti želja, a meni stvarno bila želja odraditi to prvenstvo Hrvatske. I tako da sam rekao, hajde, idemo ga odraditi. I ispalo je savršeno, doista. Je savršeno. Imao si čamu samo te sparinge, treninge, praktički bez nekih velikih boksačkih mečeva prije tog prvenstva i onda si kroz evo koliko 3 borbe došao do titule, do finala. Tako je, nismo imali znači, nikakvih mečeva prije toga. Pitao me Matej da idem boksat u Italiju protiv Italijana, nešto super teško, 4-5 dana prije, da isto razmislim. Rekao sam, ne da mi se put dotamo, put nazad pred prvenstvo, rekao idem mirne glave. I jedno kolo Hrvatske boksačke lige, s tim da nisam bio na kilaži, bio sam, ne znam, 4-5 kila viška. Isto mi se nije dalo, bilo mi je tlaka, nije mi se dalo skidati toliko kila brzo. I rekao, idemo sve. I tako da smo ušli samo sa sparinzima, jel, Zvone Luka i to je to. Da, i bio si sigurno samouvjeren i pun samopouzdanja. Možemo sad reći, u finalu teške kategorije do 92 kg si sladao Mateja Ilijevića iz Petra Zrinskog. Prije svega vidjet ćemo sad i detalje te borbe. Taj put do finala, kakvi su bili protivnici? Jesi ti bio uvjeren da si bolji od njih? Jesu li ti bila nepoznanica ili? Bili su mi nepoznanica, bio sam ja sam sebi nepoznanica koliko ja dugo nisam bio u ringu realno, ali trener Baki i Mate stvarno prije prvenstva su mi rekli, odi tamo Marko, mislim da možeš to uzeti. Nije bio glavni konkurent Toni Filipi, drugi Zvone, jer nam se Zvone ozlijedio, Zvone nam je dobio mononukleozu. Da, on se razbolio. I došao sam tamo i kad sam ušao u ringu osjećao sam se koliko od kuće. Da, gledamo ti u plavoj opremi, jel tako, u tom meču, znači finalnom, ali evo prije toga u polufinalu si bio bolji od Kristijana Duje Gačine iz Gladijatora i Tomislav Cerovečki iz Lokomotive. Mislim, to su isto sve kvalitetni borci, jel tako? Je. Uh-huh. Duje Gačina, mislim, nemojte me držati za riječ, da je bio dečko na U22 prvenstvu u Poreću, što se boksila, gdje je naš Gabriel Veličić uzeo zlatnu medalju, Noa Ježek je uzeo broncu. I ne znam od cura koji šta uzeo, sada ne lupam na pamet. I dečko iz Lokomotive, odmah mi Burac pripremio tamo, odi tamo, čvrsto uđi, pokaži za šta si ovdje došao. Prvi meč, idi na glavu i tak je bilo, išli smo na glavu, prekid prva runda. Mm-hmm.
i onda drugi meč sa duetom sam odradio. Tehnički da vidim kako ću se ja osjećat nakon duže vremena i ta treća runda. Če imate uopće kisika za treću rundu i stvarno sam se osjećao savršeno. Ne mogu ništa reći i eto, treći meč. Znači, savršeno mi ispalo sve, cijelo prvenstvo. Da, gledamo sad to zapravo što je tebi donijelo na kraju i titulu, ali ovo kad si spominjao, Marko, znači taj tehnički dio i to je, vidjeli smo one natpise uoči finala da su te morali smirivati jer si bio previše onako i nabrijan i to, znači mora se i sa glavom boksati, je li tako? Koliko si ti bio smiren, koliko si bio onako, ajmo reći, upravo da što se kaže napaljen, da ti ideš onako svom snagom, a to isto nekad i nije dobro, jel? Jesam, evo sad baš gledam, ovdje sam ga baš pogodio lijevim krošem nekom u izlazu i dobro sam već bilo, da, koliko je bilo to odbrojavanje? To je bila treća runda, mislim. Treća runda, a zato što je izbacio zubalo, onda dobio javnu opomenu. Imao sam tu preveliku želju, a čovjek kad je tako u teškom knockdownu, evo i Mate, ovdje mogli ste ga vidjeti kak mi smiruje, i Luku sam čuo, smiri se, ja sam se htio potući, ajmo to žargonski tak reći, istina, sve ili ništa. A čovjek kad je u tak teškom knockdownu, onda ko životinja bori se za život i onda baca i sve moguće. I onda da ne bi nasio, imao sam meč realno u rukama i da ne ispustim to, bilo bi šteta. Da, to se u boksu zna, dođe do tog preokreta, zato treba nekad, što se kaže, glavom biti smiren i to. Dobro da mi idemo općenito do gleda. Da ćemo još te detalje. Što ti to znači? Prije svega taj povratak, evo, da ispišeš koliko zapravo je nikad od sporta i od želje, motiva, ne treba odustati. Jesi se prestao baviti boksom, radio si neki drugi posao, jel tako? Ali to ti je bilo od početka u krvi, što se kaže, ljubav je ostala. A je, to je baš ta ljubav, dobro si to rekao, to je baš ljubav. Znači, ja i Luka smo u tom stvarno od početka, ono, ne znam, prije meč sam imao 2007. godine u Slavonskom Brodu kad sam bio dijete i nisam ja tu nešto imao puno mečeva, ali imao sam stanki, bio sam i u Hrvatskoj vojsci radio i tražio sam se stalno od novaca. U tom dijelu nema baš novaca od boksa. Jasno. Povratak i... Baš uz nagovor trenera, jel tako? I Matkovića sigurno i uz brata Luku, jel? Nije te bilo, mislim, teško nagovoriti da se vratiš, jel? Nije me bilo teško nagovoriti da se vratim, zato što sam osjećao da ja to mogu. Aha. Epa, to je, znači, volja je stvari najvažnije, jel? A i taj motiv što sam imao u sebi, da moram, realno sam rekao i sebi, moram to odraditi, ostao sam sebi dužan prvenstvo. Ovo je meni prvo prvenstvo države koje sam ja ošao i izašao. I odmah, nikad nisam bio na prvenstvu, ni juniorskom, ni kadetskom. A evo, sreća, sve se nešto... potrefilo, nije to samo i sreća, to mora biti i kvaliteta i znanje, jel tako? Dobro, mislim, poticaj, motiv svim drugim sportašima da evo tim tvojim putem mogu i oni ići, da čak i to nekad prvo prvenstvo, ajmo tako reći, može donijeti veliki rezultat. I sad, Marko, što će biti, hoće li ti biti poticaj za dalje? U stvari, što ti to zlato donosi? Kakva je situacija u Hrvatskoj, u Hrvatskom savezu, boksačkom, odnosno reprezentaciji, jel očekuješ poziv izbornika za veća natjecanja? Pa, očekujem za veće natjecanje. Sad ide europsko, mislim da nisam još za tu razinu spreman. Ovo ćemo ovak završiti kak. Evo sad sam se vratio nakon 2 tjedna opet treninzima. Malo sam se i zaželio svega, jel pojest neku pizzu, burger. Sam morao stvarno skinuti puno kila. 110 kila sam imao 5.1. I bilo mi jako naporno. Mislim, jako naporno. Nije mi bilo, posložio sam se u glavi, ali ajmo reći spartanski. Sam živio 4 mjeseca i onda sam si sad uzeo, jel, 2 mjeseca, to jest 2 tjedna odmora. Vidit ćemo, lagano ćemo raditi da što više meča, da što više iskustva steknem i onda polako, dao Bog, evo, luda sreća i ta moja luda glava, pa da za 2 godine odemo na olimpijadu, da imamo i u tom sreće, da ne bude ozljeda. To sam baš htio pitati, sigurno. To je san snova svakog sportaša. San snova, tako je. Znači, otići na olimpijadu, zašto još si dosta mlad, sigurno, pa, u toj svojoj je kategoriji, jel tako? Ali evo, kad pričamo, stalno se potiče pitanje, ovaj Luku smo to, znači, koliko je teško uopće doći do tih profi borbi, preći u profi borbe, znamo i stanje sa našim Hrgovićem i ostalim boksačima. Je li više to ili više olimpijske igre? Što je isplativije uopće? Zavisi. I ne može se jedno i drugo, jel? Zavisi vam se. Može se, po nekim pravilima se može sad jedno i drugo, ali zavisi vam. Realno, vi ako napravite u olimpijskom tom boksu, jel, trenutno, amaterskom, dobar rezultat. Znači, odete, uzmete medalju na evropskom, uzmete na svjetskom, uzmete na velikim međunarodnim, boksate polu profi. Vide vas ljudi, čuje se za vas, brzo se vi progurate. Dobijete poziv, doći vam menadžeri. To nije problem, kad ste vi kvaliteta, vi ćete izaći. Znači, to je ulaznica, ne samo onako da se preko nekih agencija. Vi ste sami sebi u ovom sportu ulaznica, jer ne možete vi pobjeći, vi ste tamo, čovjek je nasuprot vas, vi ako meljete sve ispred sebe, realno, mora poziv doći. Tako da,
ja vjerujem da sad u boksu mi trenutno Hrvati imamo ozbiljnih potencijala. Jel? To je odlično. Evo, nastavit ćemo sad sa jednim i dosta važnim pitanjem, u stvari što je činjenica za boksački klub Osijek, ali ćemo prije toga otvoriti telefone za gledatelje ako se žele uključiti u emisiju. Dakle, pričamo o boksu, Osječkom boksačkom klubu i novom prvaku Hrvatske u teškoj kategoriji, Marku Pratljačiću. 203-444-203-666 su telefoni, pozivni za Osijek 031. Slobodno nas nazovite, pitajte nešto našeg gosta, komentirajte, čestitajte mu na ovoj tituli ili što vas zanima u vezi boksa. Boksački klub Osijek, Marko, dakle, sad koliko ima jaku ekipu? Znamo, evo, reprezentativca, trenutno, prije tebe su trojica bili, sad, samo da kažem, znači tvoj brat Luka, znači tu je Zvone Rebolj, tu je Dominik Gubo, znači praktički u svakoj toj kategoriji težišnoj vi imate kandidata za najveći. Jel Osijek sad među najboljim klubovima u Hrvatskoj, jel? Nismo, nažalost nismo. Ekipno još ne, to, jel? Ekipno nismo, imali su par sezona HBL-a gdje su bili stvarno dobri. Sad trenutno je najveći problem što je Zvone ozlijeđen, mononukleoza, ozbiljna bolest, 6 mjeseci out svega. Luka nam ima taj edem na šaci, udara preko bola, nije mogu ni otići ni na prvenstvo, ne može ništa s tom rukom, ide to na bolje. Sad sam ja tu bum neki jedini, ajmo reći, ja i Gubo, jel Dominik, što smo ekipa, jel sad će Matej vidjeti gdje će nas slat, šta će nas slat. I jedino ja i Domba sad i oni dok se vrate sve, a ima dobrih klubova u Hrvatskoj. Evo i Torcida se digla, Salona, BK Salona je bila mislim najbolja seniorski momčad na pojedinačnom prvenstvu Hrvatske, jel? I Leonardo. To kad pričamo sad ekipno, bili ste prije par sezona i prvaci Hrvatske, ali tako sad možda ovaj pojedinačni uspjeh će više doći do izražaja vaš, jel tako, na ovim natjecanjima ostalim. Hoće, zasigurno hoće. Što još se rekao, osim Europskog svjetskog, tu je još liga, jel tako, igra se opet ova liga ko prošle godine, hoćeš tu sudjelovati ili prvi put ili... Sad da te ispravim, bok se ne igra, šalim se. Ne, mislim igra, da, što sam rekao, igra, natječe, igra se liga, liga sam htio reći, da. Da, bok samo, svaki mjesec. To je bilo i u Srbiji, ovdje u Hrvatskoj. A te regionalna liga, da, regionalna. E, ne znam iskreno šta je sad s tim, i to mi je želja boksat, i to mi je želja boksat sad ostati skroz full u treningu, i to mi je stvarno želja boksat i razvijat se malo i na regionalnoj sceni i lagano početi napadati Evropu. Polako, korak po korak. Da, to je bitno. Sad ona najvažnija priča da, Marko, tebi sad ova titula zapravo i ovo zlato će te poticati da nastaviš s još većim uspjesima, da neće to sad biti nekakav tvoj vrhunski, mislim, najveći doseg u karijeri, jel tako? Ja se nadam da neće. Vidit ćemo što će vrijeme pokazati. Samo da ja u glavi budem centriran i fokusiran skroz, da ne idem smjericama lijevo-desno, da sam na pravom putu i bit će, sigurno će biti uspjeha još. Da, kad smo pričali, još da se vratimo samo na to državno prvenstvo, u juniorskoj konkurenciji u kategoriji do 60 je Matej Jukić u finalu na bodove poražen od Matije Berenda i kod seniora Dominik Gubo za ustavljanje u četvrtfinalu, znači, evo da istaknemo te druge članove. Imali od tih mlađih u juniorskoj kadetskoj konkurenciji koji sad uz doba rad u klubu napreduju? Ima, samo što je sad kak je bilo to sve s tom koronom, nismo imali dozvolu uopće upisivati nove članove. Svi ti stari natjecatelji što su mogli, mogli su, ali novi članovi nisu jednostavno mogli, nije se po zakonu smilo. A htio bih reći za Dominika Gubu, imao strašan meč. Stvarno imao strašan meč, taj dečko Petar Knežić je bio u finalu i s Novom Ježekom isto, znači meč, baš pravi fajterski meč i Mate u finalu, šta da kažem, Mate, bili smo zajedno u sobi, jako mi je drag taj dečko, 25 sati, u 25 sati imao 3 meča i onda taj četvrti meč, finalni meč, izgubio od prošlogodišnjeg prvaka Hrvatske na bodove, svaka mu čast. Znači, s puta je malo te ne išao u ring. Odlično, moramo se vratiti na ono glavno pitanje što su već i ti na početku spomenuo, zapravo koliko se ulaže u boks, koliko se on cijeni financijski, vi niste profesionalci, to smo pričali, svi imate poslove i radite nešto sa strane, dakle ne možete se ni od 0 do 24 posvetiti ovom sportu, kako onda napredovati, koliko vas to koči? Te neke stipendije nisu velike, evo sad ti praktički velike. Od ovog zlata nećeš puno ni novaca dobiti, ili tako? Ne, nisu velike stipendije, nisu, ali kak da vam kažem, znači, ako nešto želite, vi ćete naći načina, znači, trenirat će se kad god se može, možete se uvijek dobro pripremiti, hvala Bogu nisam morao na nekoj bauštili raditi nešto, zahvalio bi Slavku Šimunoviću, kod njega sam u Hedonist baru, on mi je puno pomogao i
Mogao sam. Ja sam mogao, hvala Bogu, normalno trenirati sve. Znači, mene ništa kočilo nije. Kako je sa bratom? Jeste konkurencija jedan drugom ili podrška više? Dobro, vjerojatno i međusobno možda sparinge odrađujete, ali ovako neki ciljevi u karijeri, hoćeš se sad i sa Lukom naticati ko, ajmo reći, će doći do neke veće titule? Ili je to, ajmo reći, nekako zdrava konkurencija, kako bi rekao? Moram, kako kažu ljudi, moram još puno graha pojest da stignem njegove ciljeve, ali stvarno je čovjek napravi već visoko ljestvice. Znači, moram se baš dobro, baš puno krvi prolit i znova da dođem do njegovih cilja. A je, to je to, da i bratski i sportski to gledam. Znači, tu smo, hvala Bogu, pa i njega imam, imam cijelu obitelj. Znači, ono, sve podrška mi nešto, su svi, jel tako? Svi su mi podrška. Uvjeti u klubu isto su dobri sad, fantastično, jel tako? Sad imate, poboljšala se ta situacija od prije, imate svoj ring sada i sve fokusere, vreće, jel tako? Da, imamo apsolutno sve što se tiče, možemo svi postati svjetski prvaci, to je do nas i do trenera. Da, radi se, dakle, velike stvari u boksu i to nakon dugo vremena. Prije smo pričali sa Matkovićem i to znamo kakav je Osijek, kakvu je Osijek povijest prije imao i doista bi se trebalo, ajmo reći, tako više to podržati. Ovi uspjesi, ovi rezultati. Ja se nadam da će ovo moje biti ljudima motiv da probaju, nemaju šta je izgubiti. Ako voli taj sport kao što ga ja volim i ekipa iz dvorane, vrata su otvorena. I da će novih mladih dečki doći na scenu, da dođemo sljedeće godine ili za dvije godine na prvenstvo Hrvatske u svim kategorijama. Znači, od najmanje do najveće, da nas bude, ne znam, 15 tamo. Ove godine smo ja Gubo i Mate sami ošli. Nažalost, zvone monokloza, Luka, idem taj na šaci, ali to je malo realno boksača na prvenstvu. Ne znam koliko je sve ukupno bilo na prvenstvu boksača, seniorskih, ne znam. 84, 64, sad lupetamo opet bez veze. Puno je, jako je to malo za prave za boks. Da, zapravo vi po broju članova imate zapravo vrhunske rezultate, jel tako? Nemate puno članova natjecatelja, ovi koji nastupe su gotovo svi vrhunski, jel? Je, tako je. Ne, tu moram pohvaliti oba trenera i Bakija i Matea, znači fantastičan posao. Fantastičan. Može biti i ova emisija zapravo pozivi novim mladim članovima koji se žele uključiti, vrata su im otvorena, zapravo sada imaju i neke uzore u tom sportu, da nastave ovaj tvoj put i Lukin i svih natjecatelja. Tako, primate, jel se vidi to zanimanje, jel dolaze djeca? Sad opet vučemo ono pitanje od prije, ta korona što sam rekao, taj odgovor, jel korona, zastoj, to je zastoj. Sad koliko će se to trebati vremena proći da opet ljudi krenu, ja ne znam, jel nisu imali mogućnost, stvarno nisu imali mogućnost, sve nam je bilo zatvoreno i od tih teretrana i vamo i tamo, baš... Ne znam, vidit ćemo, vrijeme će pokazati, ali mislim da će rezultat sam kad dođe, tak kad dečki mladi vide, mislim da će im biti poticaj. Bit će im poticaj sigurno. Da, i samo za kraj još jedno pitanje, ovako općenito za svjetski boks, kako komentiraš sada, ko su tvoji favoriti? Možda evo, zašto ne bi jedan Hrvat poput, ajmo reći, išao putem Hrgovića ili slično, što misliš, je li tebi to u glavi ili Luke, onako da neki evo, Osjećani napravi takav neki, ajmo reći, veliki skok u profi karijeri? Pa to uopće nije nemoguća misija. Nije ti isključeno, to tako? Nije nemoguća misija. Kad gledate Stipe Drviše, isto dečko iz Pule, i kad gledate Parlova, oni su iz Pule. Pule je mal grad, manji od Osijeka. Evo sad imamo Filipa Hrgovića, Alena Babića iz Zagreba, dečki, ali ne mora to biti prijestolnica naša da bi se može se iz Osijeka. To je sve do glave. Da. Mislim da je sve u glavi. I boksaču, prosim sad predvijem, to bitno da ima to samopouzdanje o što osjećam i kod tebe, a i kod Luke. Vidim da ti sad znaš da se ne bojiš nikoga, da se možeš potući s bilo kim. Sada da kažem, sada dođe u taj ring neki puno iskusni boksač, ti ćeš imati vjeru da ga možeš svladati. Pa, to je najvažnije. Naravno, naravno. Koji u svakom sportu, mislim, tako bi trebalo biti. Evo, NK Osijek kad igra s nekim. Oni moraju imati to u sebi, mi idemo pobijediti. Nema, mislim, zasi tamo onda. A ne reći ovaj bolji od mene, pa će biti teško. Ja. A idemo, nemam šta izgubiti, idemo. Moramo. Marko, odlično, doista i ovaj razgovor i odlični rezultati. Ja ti želim puno sreće u karijeri dalje i da sljedeći put evo dođeš sa novom medaljom, pa evo sad kad smo spominjali, oporavit će se zvone, možda u toj istoj tvojoj kategoriji ne može doći do međusobnog meča, to vidim da si najavljivao da bi mu onda i prepustio pobjedu, ali to bi bila sjajna situacija da se za titul prvaka dva Osjećanina bore. Znači, to moguće, naravno, ali to bi stvarno bilo vrhunski. Rekao sam njemu na treningu, znači to mi je baš kolega klubski, prijatelj van kluba i sve, nema to meni smisla. Ipak sport je sport, prijatelj. Prijateljstvo je prijateljstvo. Šteta
Ja bih mi stvarno predao to prvenstvo, samo da smo bili u finalu. Samo neka se evo to finale dogodi na godinu, zašto ne, ali da prije toga budu rezultati ponovo veliki, pa možda i na europskom i svjetskom prvenstvu da dobiješ poziv i da nastaviš ovaj uspon. Vidit ćemo, ovo evropsko ćemo preskočiti sigurno, sad je evropsko u petom mjesecu, to ne idemo na to sigurno, idemo se razvijati malo kroz boksačku ligu, regionalnu ligu, idemo na međunarodne turnire, vidit ćemo. I onda dogodine obrana naslova i pucanje za nešto idemo, više. Idemo bitno je da nećeš stati, da ćeš nastaviti. Je. Odlično, Marko, puno ti hvala na gostovanju emisiji, puno sreće dalje i vjerujem da se uskoro ponovo vidimo. Hvala vama. Evo, cijenjeni gledatelji, vjerujem da vas je zanimao ovaj razgovor sa našim sjajnim gostom i sportašem, prvakom Hrvatske u boksu u teškoj kategoriji Markom Pradljačićem. Naravno i njegovog brata Luku ćemo pratiti kao i Zvonu Rebolja i Dominika Gubu, sve dečki iz boksačkog kluba Osijek, jer ne sumnjamo da će sljedećih mjeseci pa i u sljedećim godinama biti novi vrhunski rezultati za ovaj osječki sport, inače i za hrvatski sport što se boksa tiče. Mi ćemo dalje u emisiji nastaviti sa nogometom, ponudit ćemo vam jedan prilog sa Rujevice još što je bilo u subotu, vjerujem da ste svi vidjeli kako je završila utakmica Rijeka-Osijek, prilog sa tog događaja, a ćemo uz nogomet pokazati jednu pozitivnu futsal priču. U dvorani Zrinjevac su igrači futsal kluba Osijek svladali Goricu u prvom kolu kvalifikacija za povratak u prvu ligu. Dosta uvjerljiva pobjeda i utakmica. Pogledajmo taj sportski blok od ta dva događaja pa se vraćamo u studio. Toliko puta već ispričana priča kada je najvažnije kada je utakmica istine za klub, igrači Osijeka podbace. Rijeka, iako je izgubila šanse za osvajanjem naslova, igrala je poletno, motivirano, agresivno i s puno želje i brzine na travnjaku i Osijek nije znao parirati, iako ostaje pitanje što i kako bi bilo da već prvi gol domaćina nije poguran nakon sporno dosuđenog kaznenog udarca. Bila je to jedna od onih utakmica kada je Osijek bio kažnjen gotovo za svaku grešku u obrani, a gotovo svi igrači na travnjaku igrom zakazali, pa se logično poklopilo i negativan rezultat za bijelo-plave. Kako je to bila jedna od najlošijih predstava Osijeka ove sezone, najbolje je izjavom oslikao trener Nenad Bjelica, sastav koji je ostao bez svega onoga što je krasilo momčad u dosadašnjem osvajanju bodova. Ma bez ičega, ma mislim, uopće ne znam šta bi komentirao o tom prvom poluvremenu. Kad ne napravite ni jedan faul 45 minuta, o čem pričam? Nema analize nikakve. Očito da sam ja lošu ekipu pripremio za utakmicu. Analizirat ću prvo sam sebe, a onda svakog pojedinca. Ali odigrati ovako prvo poluvreme ispod svake kritike i jako sam razočaran i samim sobom i sa svim ostalim. Antonio Mance je ponovno bio džoker s klupe i opet je zabio u Rijeci, ali njegov gol za 3-1 bio je samo počasni za Osječane. Pa ne znam šta bi rekao s moje strane, imali smo u prvih 5 minuta par šansi. Možda da smo zabili, možda bi se drugačije sve okrenulo, nažalost nismo. Rijeka je zabila i jednostavno kasnije su dominirali cijelu utakmicu. Osijek je poraz zaslužio unatoč sudačkom kriteriju koji je ponovno bio neobjašnjiv u režiji Zebec Pajač. Sumnjivo dosuđen prvi kazneni udarac za Rijeku i to u akciji nakon prekršaja na Grgiću, zatim upitno zaleđe Murića kod trećeg Rijekinog gola, te neobjašnjivo nedosuđen je jedanaesterac na Klen Heišleru nakon očitog prekršaja. Bjelica pak nije puno o suđenju, to je očekivao, više o pokušaju povratka u utakmicu. Pokušali smo nekim izmjenama sustava igrača i došli smo do tog gola kod 3-1, imali taj slobodan udarac od Lovrića, možda da je zabio za 3-2 još bi bilo 15 minuta do kraja, ali kažem, nismo danas zaslužili, bili smo loši, jako loši. I kažem, čestitam Rijeci još jednom na pobjedi. Osijeku je tako prekinut dug niz utakmica bez poraza, s tim da je ovo bijelo-plavima tek četvrti poraz u cijeloj sezoni u 32 kola. I dalje ih imaju najmanje u ligi, ali poraz koji bi ih mogao udaljiti od borbe za naslov prvaka. Više ne ovise sami o sebi, trebaju se nadati kako će i Dinamo i Hajduk imati loš dan u preostalim kolima, a Osijek pak opet se vratiti jači i bolji nakon posrtanja, kao što je to već učinio ove sezone i svaki put ulazio u novu, uspješnu seriju. Hoćemo li sada vidjeti pogodak i pakne? Dobra tekma, dobra. Kifla, daj donesi još 3 pive. Kifla, pa šta je ovo? Pa ovo je zaleđe, čovječe. Nije stari. Čisto zaleđe, gle. Pa stavio je pive u frizer. Majde, kifla na klupu. Prvi službeni sponzor HNS sudaca i VAR sobe. Prvo hrvatsko pivo, pivo prve klase.
Utakmice između futsal kluba Osijek i Gorice Epik Broza u dvorani Zrinjevac u prvom kolu kvalifikacija za povratak u elitni razred ponudila je sve ono što publika voli u malom nogometu. Bilo je to pregršt akcija, golova, vratnica, šansi i obrana vratara uz vrlo brz i atraktivan futsal. Domaći bijeloplavi otvorili su utakmicu odlično i prvo poluvrijeme kontrolirali igru nakon vodstva od 3-0 golovima Čavara, Damjanovića i Popovića. Gorica je tek smanjila do odmora na 3-1, a onda slijedi novi zalet bijeloplavih i brza 4 pogotka za vodstvo od 6-1, a strijelci su bili 2 puta Andrej Pandurević te Vitor Lima. Uslijedila je igra bez vratara gostiju koji su zabili 3 gola, ali Osijek ih je kažnjavao pucajući na prazna vrata i Josip Šalaj i Dražen Čavar samo su potvrdili novim golovima pobjedu za konačnih 8-4. Za početak bi ja čestitao svojoj ekipi na strašnoj borbenosti, na odličnoj partiji. Također ekipi Gorice na isto obruženoj vrlo dobroj partiji. A šta da vam kažem, mi smo znali da nam je ovo jako bitna utakmica, da kvalifikacijama započnemo s pobjedom. I bacali smo se na glavu od prve minute, odmah smo pokazali tko je ovdje domaćin, tko je ovdje autoritet i evo na kraju nas je nagradilo s 8 golova. Mislim da će sad biti teži protivnici, sljedeće kolo smo u Splitu protiv Torcide, onda nam dolazi Šibenik, Šibenik je bivši, odnosno još uvijek aktualni prvoligaš, očekuju nas puno zahtjevnije i teže utakmice, vjerujem da ćemo se kroz sljedeći tjedan podići kroz trening i da ćemo biti spremni za iduću utakmicu. Trener Osjećana ističe kako je ovo tek početak jer slijede utakmice s jačim protivnicima u kojima će i Osijek morati biti na najvišoj razini ako želi doći do novih pobjeda. Mislim da smo od prve minute dominirali sa susretom i da smo na kraju zasluženo slavili. Mislim da je ovo dobar zalez za sljedeće utakmice s obzirom da je ovo prvo kolo, da smo ga otvorili sa pobjedom. Vjerujem da ćemo kroz sljedeće utakmice samo rasti i da ćemo biti još bolji. Je li ovo kod 6-1 uvjerljivog vosa malo slijedio pad, možda fizički ili opuštanje ili? Pa mislim da se nismo opustili, nego da je ekipa Gorice ima svoje kvalitete sa tim golmanom igračem, odnosno imaju golmana koji ide u napad. Oni su to dosta dobro izvodili na terenu, imali smo malih problema, ali na kraju smo se uspjeli izvući iz toga i zabiti još 2 gola i privesti utakmicu kraju. Jel slijede sad možda jače ekipe, u kakve su ostali, hoće li biti teže protiv njih? Pa mislim da će sad biti teži protivnici, sljedeće kolo smo u Splitu protiv Torcide, onda nam dolazi Šibenik, Šibenik je bivši, odnosno još uvijek aktualni prvoligaš, očekuju nas puno zahtjevnije i teže utakmice, vjerujem da ćemo se kroz sljedeći tjedan podići kroz trening i da ćemo biti spremni za iduću utakmicu. A iduću domaću utakmicu na Zrinjevcu bijeloplave bi u srazu s prvoligašem Šibenikom mogla podržati i kohorta koju i Voldin poziva na tribine, a opet i ovako je bila lijepa atmosfera nakon konačnog povratka publike u dvoranu Zrinjevac. Ovaj klub i ovaj sport zaslužuju prvoligaša. Zaslužuju Osjećani povratak u prvu ligu što se futsala tiče, to su pokazali doista sjajnim igrama, pa evo i ovom prvom kolu kvalifikacija. Naravno, pratit ćemo njih i dalje, posebice na ovim domaćim utakmicama. Sigurno kao i NK Osijek, vratit ćemo se na to 32. kolo, što reći za utakmicu u kojoj doista su podbacili bijelo-plavi, ali u ovoj sudačkoj nepravdi, o tom kriteriju suđenja koje ide na štetu Osijeka već iz kola u kolo, ajmo reći u tim derbijima, uopće ne treba skrivati to i to više nije slučajno kako god pokušali sudački eksperti opravdati ove odluke sudaca koje su po njima bile zapravo ispravne. Pratit ćemo i dalje, prvenstvo nije završeno što se prve HNL tiče, iako Dinamo ima 5 bodova prednosti, 4 kola su još, 12 bodova je u igri, naravno i sljedeća utakmica je u Gradskom vrtu. Mi ćemo se krenuti na konjički sport, zanimljivo natjecanje Adriatic Challenge u prepunskom jahanju, 3 dana je bilo na Pampasu, doista vrhunsko natjecanje u tom sportu. Mi ćemo pokazati onog subotnjeg dana što smo snimili i zabilježili izjave prije svega jednog od važnih ljudi u Osječkom klubu Zorana Mundukovića, onda goste koji su nam došli iz druge države i iz drugih hrvatskih gradova koji su već višestruki prvaci u ovom sportu. Pa pogledajmo. Ovo je treći po redu kup Osječko-baranjske županije, je li tako, pokal. Prvi put ga sad pravimo u ovom terminu, već smo ga pravili u jesenskom. U jesenskom ćemo praviti pokal grada Osijeka. I s obzirom da imamo novi termin, imamo dosta dobar odaziv jahača, ali tako imamo jahače iz Mađarske, iz Srbije i iz Hrvatske. Dakle, nekakva 52 natjecateljska para su došla do danas ovdje. Tako. Ono što se skače u Hrvatskoj, što je sad u ovom trenutku najveća visina, dakle to je nekakva senjorska, dakle 130-135. Jel? U jesen ćemo dići malo ljestvicu još više, pa će biti malo ozbiljnije i očekujemo veći broj stranih jahača.
momentu. Što je najvažnije uopće na ovom natjecanju, znači osvojiti bodove, osvojiti prvo mjesto, ali tako, ali ova preponska disciplina je jako popularna i kvalitetna u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je dakle najjača disciplina, dakle konjičkog sporta je preponsko jahanje i ovo je u pravilu dakle naš koji smo se napravili tradicionalni turnir u smislu dakle pokala Osječko-baranjske županije. I s te strane, dakle, ovo je, ajmo reći, nekakav turnir koji je još u povojima, tako da više jahača očekujemo, dakle, u devetom mjesecu, tako. Kad ovo malo postane standardniji termin za nas, imat ćemo i tu, dakle, više. Kakvi su, evo, osječki predstavnici, tu su djevojke, ili tako, da li oni konkuriraju za neka mjesta? Mi imamo, dakle, što se tiče naš, imamo jako puno djece ove godine, dakle, ovih mlađih jahača, tako da svi naši osječki jahači su nekakvim mlađim i manjim kategorijama, tako. U ovom velikom, dakle, imamo samo jednog natjecatelja, dakle, Danijelu Žuljević. Sigurno nije jeftin sport, posebice što se tiče preponskih konja, grla su jako skupa, ali tako, znači nije jednostavno se s ovim baviti. Ovo je dosta je stvarno teško i traži puno ulaganja i odricanja. Nažalost, svake godine, dakle, ovoga je sve manje i manje, sve manje i manje djece se bavi s nekakvim sportom koji je vani, koji je, ovo je, dakle, 365 dana sport, nema dana, dakle, odmora, jel tako, nema, sad danas treniram, sutra ne treniram, zato što konj je, nažalost, u ovom sportu rekvizit koji je živo biće i koji dakle, traži svoje koji normalan sportaš. Vrlo rado se svaki put odazovemo pozivu i vraćamo se ovdje na turnir u Osijek, bilo da je to prolećni ili jesenji turnir koji je tradicionalni kao njihov pokal grada Osijeka. Ja lično sam više puta osvajao taj pokal. Jako dobra atmosfera, idealni uslovi za turnir, za skakanje, prelep ovaj teren i parkur, jako dobro namješteni svi parkuri koji sada se ovdje skaču ova tri dana, tako da mi vrlo rado i svaki put uzmemo sa veći broj konja učešće. Samo iz našeg kluba Viking iz Novog Sada je za ovu priliku došlo 10 konja. Koliko je teško, ali skupo baviti se svojim sportom, vi ste već dugo u njemu? Trenutno dosta teško, pogotovo što Srbija nije još uvijek članica Europske unije, mi imamo granicu, moramo uvijek raditi dodatne neke analize krvi i certifikate da bi prešli granicu. Nekad to ide malo brže, nekad to zna da se dese određeni problemi, pa smo čekamo pod 3 do 5 sati na granici, što je jako naporno za konje, a nama odgovara ovdje, mi bi volili da imamo još bolju saradnju, da uzmemo sa još veći broj konja učešće na ovom turniru, jer nam je i blizu i zbog kompletne organizacije, i tu bi pohvalio jako i organizatore i Konjički klub Osijek, uvijek smo dočekani jako lepo, osjećaju se svi kao kod kuće, tako da bi volili, ali dosta ljudi ne želi da provede tako toliko sati čekanja na granici kako bi stigli na turnir. U Osijek uvijek vrlo lado dolazim jer tu me vežu jake uspomene i prijateljstva sa puno ljudi. Nažalost, prije nekog dana se napustio prijatelj Duško Gagec, prije toga Jukić, i tu imam njegov memorijal, što rado dolazim jer su to moji prijatelji. A Konjički klub Osijek uvijek dade puno truda u organizaciji turnira. I sve nas to vuče iz toga što vidiš tu neku toplinu kad dođeš u Osijek. Više se osjećam domaćinski tu nego da sam došao u goste. I zato uvijek dođem, zato što se jako dobro osjećam. Jako je dobar teren, jako dobro imamo postavljače parkura i to je najbitnije danas da smo tu. Ne? Koji su vaši ciljevi još u karijeri? Teško je sada doći do, recimo, olimpijske norme, plasmana na tako jedno veliko natjecanje što se tiče hrvatskog konjičkog sporta. Da, dobro ste rekli. Meni kao jahaču jako teško jer puno košta sve to, odlazi na turnire, puno te košta konj. Inače, da bi ga imao za olimpijadu, to su konji vrijedni, to se radi o ciframa jako velikim, tako da meni je jako teško. I onda mi radimo sa mladim konjima i s te mlade konje treniramo da bi doveli ih do te norme da bi možda mogli. A u tom stvari kad dođeš do te norme prodaš konja jer te natraju veći
nemaš novaca i to ti to. Ne. Kako vam se uopće isplatilo svih ovih godina ulagati, konje skupi, sve to obično sam natjecatelj financira, nema podrške neke sa strane, jeste puno u trošku izgubili ili? U plusu nismo garant, ali to je ljubav, razumiješ, i to je jače od bilo čega. Znači, meni je draže kupiti konja nego auto. Neko će uzeti auto, ja sebi konja, i to je tako ide. Ja ću neću kupiti hlače, ostavit ću sebi za konja, za čep, za šicer ili nešto. Tako da sve što je uzman, zarađivan, dajem konjima. Odlično, znači pobjeda sutra na ovom pokalu Osječko-baranjske županije? Teško reći pobjeda, ali uvijek dođeš da pobjediš, a tu imaš dosta takmičara, tako da će biti zanimljivo uglavnom. Prvi put sam u Osijeku, da, na takmičenju, i atmosfera je jako lepa i organizacija je dobra, čak i ono juče nevreme nije pokvarilo atmosferu i baš smo zadovoljni sa ovim kako je organizovano i dočekali su nas baš lepo. Jesu vam ciljevi ovdje osvojiti prvo mjesto, dakle nekakav rezultat ili čisto ovako nastupiti? Što vam je bitno uopće ovo natjecanje u Preponskom? Pa, meni je najbitnije iskustvo da steknem sad u početku. Juče sam pobedila s mojim drugim konjem, ali drago mi je samo da prođem dobro i da odješem dobro i mislim tu su uvijek moji konjiće mi pomognu u svemu. Tako da oko pobjede to mi nije najvažnije. Čuli smo, Maja, znamo da je jako skup sport, evo osobno ti koliko i košta tvoje grlo, jel ste si platilo ulagati, to je čista ljubav zapravo, jel financijski je veliki trošak, jel tako? Jeste, ali mislim to ljubav preovladava, tako da to mi je. Jesu ciljevi neki veliki, možda olimpijske igre, nekakav rezultat nastupiti ili ovako se baviti zbog te ljubavi? Ja bih voljela da se poboljšam i da nekad odem na ta veća takmičenja, ali za sad mi je cilj samo da jašem što bolje i da postignem te neke rezultate u što, mislim, tim manjim utakmicama što trenutno skačem, pa ćemo polako da. I doći ćete u Osijek opet možda na ovaj pokal grada Osijeka u jesen? Ja se nadam da hoćemo, pošto nam je baš lepo ovdje. Što se tiče ovog natjecanja i pokala Osječko-baranjske županije, istaknut ćemo za osječke natjecatelje da vrijedi istaknuti, odnosno napomenuti djevojke koje su se natjecale i sa mladim konjima, prije svega Ana Varga, pa tu je Laura Magdić koja je prva dva dana bila druga u utakmici 110 cm i da doista ima potencijala i što se tiče osječkog kluba u ovome sportu. Naravno da ćemo i to pratiti posebice u jesen kada bude završnica Croatia Kupa i pokal grada Osijeka. Mi ćemo u onom posljednjem dijelu emisije pokazati jedan sportski blok košarke i rukometa. Nažalost, vrijednosnice Osijek su doživjele novi poraz dva kola prije kraja prvenstva. Praktički samo teorija još drži u HT Premier Ligi. To je jedna od ovih negativnih sportskih priča ove sezone uz košarkašice Murse. Dakle, Osijek bi lako mogao ostati bez košarkaškog prvoligaša. S druge strane, rukometaši Osijeka su ostvarili novu pobjedu i na pragu su povratka u Premier Ligu nakon više od 10 godina. Pogledajmo priloge. Tri kola prije kraja prvenstva, odnosno do igravanja za ostanak u HT Premier Ligi, Osječani su dočekali Šibenku koja ima 5 pobjeda za redom, a s druge strane Osječani su imali 5 poraza za redom. Šibenka je na kraju slavila uvjerljivu pobjedu rezultatom 96-70. No utakmica je krenula dobro za Osječane, imali su vodstvo od početka, a prva četvrtina je završila s neodlučenih 17-17. Dobro su se domaći žuti nosili prvih 20 minuta utakmice, a onda su gosti iz Šibenika pokazali kvalitetu i počeli praviti razliku. Osječani su se puno mučili u realizaciji, a sve je palo na učinke Vite Porobića i Đorđa Topolovića koji su zajedno postigli 27 koševa. Treća četvrtina je bila najteža za domaće i Šibenka je tu napravila 13 poena razlike i na kraju u posljednjih 10 minuta igre sa još 10 koševa prednosti samo potvrdila visoku pobjedu u konačnici plus 26. Najefikasniji igrači kod pobjedničke ekipe bili su Tomas s 24 i Arslanagić s 20 poena, a kod vrijednosnica Topolović je zabio 18, a Kuani i Porobić po 14 koševa. S ovim novim porazom osječki košarkaši dva kola prije kraja prvenstva glavni su kandidati za ispadanje iz lige i samo ih puka teorija održava u elitnom razredu. Brokeri još igraju protiv ekipe Sonik Punta Mike, pa onda i s vodećim sastavom Škrljevom, pa čak i ako ostvare dvije pobjede, trebaju im se poklopiti rezultati ostalih konkurenata.
Požega je prije dva kola nakon dugo vremena nanijela Osijeku poraz, ali Osječani su se odmah vratili i to uvjerljivom pobjedom u gostima kod Metalca rezultatom 38-28. U tom novom trijumfu bijeloplavih najefikasniji je bio Matej Radović sa 13 golova. Osječani su tako nakon 19. pobjede u prvenstvu zadržali prednost na prvom mjestu na ljestvici i imaju 5 bodova više od KTC-a i Požege, koji dijele drugu poziciju. Do kraja prvenstva ostale su samo dvije utakmice i Osijek sljedeću subotu na Zrinjevcu dočekuje ekipu Viro iz Virovitice i s novom pobjedom će i teoretski potvrditi naslov prvaka i povratak u Premier ligu. Očekuje se uvjerljiva pobjeda protiv posljednje plasirane momčadi na ljestvici i to pred svojom publikom, koja se pokazala u sjajnom izdanju u posljednja dva susreta, a to će biti i najljepša moguća proslava za veliki uspjeh i povratak među elitu nakon više od jednog desetljeća. Osijek zaslužuje rukometnog prvoligaša i stabilan klub, koji je već sada kolektiv sa Zrinjevca postao u svim segmentima rada, osim u rangu natjecanja, koje će i posve zasluženo dobiti već od sljedeće jeseni. Pratit ćemo evo i tu promociju povratka u Premier ligu, dakle sljedeću subotu u dvorani Zrinjevac protiv Virovitice. Što se rukometa tiče, mi ćemo na kraju naravno našu standardnu rubriku pogledati i treću HNL Istok, odigrano je 28. kolo. Svi klubovi vodeći sa vrha ljestvice su ostvarili pobjede, dakle pa nije bilo promjena na ljestvici, vidjet ćemo rezultate. Dakle, Slavonac Bukovlje Graničar 1-1, Našk Zrinski 0-1, pobjeda Zrinskoga, Bedem Sloga 4-0, Kutjevo Marsonija 0-4, Vutek Sorijolik 2-3, Čepin je izgubio od Vukovara 0-2, Slavija Darda 3-0, Croatia Đakovo Mladinac 2-0 i Slavonija Belišće 1-3, pobjeda Belišća u gostima. I nakon 28. kola, dakle, i dalje prvo mjesto dijele Vukovar i Zrinski sa istim brojem bodova 68. Belišće je još uvijek u igri, ali ima 4 boda manje, na trećem mjestu 64. Zaostala je Marsonija, koja ima 10 bodova manje, zatim Slavonija, Croatia Đakovo, Kutjevo, Bedem. U drugom dijelu ljestvice su Sloga, Slavija, Čepin, Graničar, Vutex, Oriolik, Mladinac i na dnu su Našk, Darda i Slavonac Bukovlje. Pratit ćemo dakle do kraja treću HNL u preostalim kolima, vidjeti tko će biti prvak, ali ko će biti, koja će tri kluba ostati u jedinstvenoj trećoj HNL od sljedeće sezone. To bi bilo sve za večerašnji Pun pogodak. Vidimo se ponovno za 7 dana sa novim temama, novim gostima, zanimljivim sportskim pričama. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Pokrovitelj emisije Pun pogodak.